Priznanje najboljim studentima i zaposlenicima. Dodjela počasnog doktorata Nobelovcu profesoru Karlu Rubiju u nazočnosti velikog broja uglednika samo je jedan dio događanja kojim je Splitsko sveučilište proslavilo svoj dan i 38. obljetnicu osnutka. Svečanosti su prisustvovali župan Ante Sanader, dogradonačelnik Jure Šundov, rektori sveučilišta u Rijeci, Zadru, Puli, prorektori i drugi predstavnici hrvatskih sveučilišta, predsjednik Saborskog odbora za obrazovanje, kulturu i znanost, predstavnici crkvene i vojne vlasti, a najveću pozornost su privukle riječi ministra znanosti, obrazovanja i sporta Željka Jovanovića. On je poručio kako su se znanstveni novaci ranije zapošljavali bez kriterija jer se nije pazilo na proračun koji je sa 71 narastao na 72% iznosa koji se izdvaja za plaće. Nastojat ćemo to srezati na 70%, što znači da iduće godine neki novaci ispadaju iz sustava, poručuje ministar. Treba reći jasno i glasno. Znanstvenim novacima nitko nije obećao stalno radno mjesto na sveučilištu. I nije cilj da svi znanstveni novaci ostanu na sveučilištu. Cilj je da se zaposle u gospodarstvu. U svijetu 80% doktora znanosti radi u gospodarstvu. U Europi je to 50%, u Hrvatskoj 15%. Dakle, moramo biti iskreni, ukoliko želimo da hrvatsko gospodarstvo i znanost surađuju, onda je bitno da dio znanstvenih novaka, doktora znanosti, svoj posao nađe u gospodarstvu. Budući da težimo izvrsnosti, uskoro ćemo izabrati 20 najboljih znanstvenih novaka, a potom i 20 najboljih studenata u cijeloj Hrvatskoj, kako bi svima bili primjer, kazao je ministar Jovanović i najavio nova ulaganja u znanost tijekom 2013. godine. Ovo je bila prilika kako bi se i rektor sveučilišta Ivan Pavić prisjetio osnutka sveučilišta i nekih najvažnijih projekata u protekloj godini, svjestan važnosti današnje svečanosti. Danas smo sveučilište koje je drugo po veličini u Hrvatskoj, ali ne samo drugo po veličini u Hrvatskoj, nego sveučilište koje svojim i nastavnim i znanstvenim djelovanjem je zapravo već prepoznato ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi. Sveučilište koje iz godine u godinu bilježi stalno nove pomake i nove uspjehe. Splitski dogradonačelnik Jure Šundov smatra kako su ovi mladi akademski građani naša nova snaga koja je pozvao da ne odlaze iz zemlje. Splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader čestitao je rektoru na dosadašnjim rezultatima. Najavio je kako će u znanstveno-tehnologijski park Vučevica iduće godine stići prvi investitori gdje bi i naši znanstveni novaci trebali naći svoje mjesto. Uz niz mjera i aktivnosti ovih programa mi želimo i pomoći i istaknuti najbolje. Zato je županija daje nagrade za prva tri mjesta na državnim natjecanjima, a sad zajedno sa studentskim zborom i rektorom išli smo na to da ove godine krenemo i sa stipendijom, odnosno financijskom nagradom za najbolje studente. Studente koji postignu 5.0. To nije lako, a želimo istaknuti i promovirati najbolje. Titulu počasnog doktora znanosti Splitsko sveučilište je uručilo Nobelovcu Karlu Rubi, direktoru instituta u Pozamu. Inače, dobio je Nobela 1983. tijekom rada u CERNu za otkriće određenih baždarnih bozona, čime je udario temelje teorije standardnog modela čestica. Radio je i na razvoju novih izvora energije, a razvio je i novu metodu za koncentraciju solarne energije na visokim temperaturama.